nije baš da se ništa nije dogodilo, došlo je do određenih poteškoća koji nisu uzrokovani vladinom politikom, nego problemima druge prirode vezano uz izvođače i one koji sudjeluju u tom projektu. Obaveza je to napraviti. Općenito, željeznički promet je nešto što moramo naprijediti, za razliku od cestovnog prometa, gdje smo zaista gotovo svaki dio Hrvatske povezali ili sa autocestama ili s brzim cestama. Kada je u pitanju željeznica, tu imamo još dosta prostora za unapređenje i to je jedan od obaveza koju preuzimamo da riješimo iduće mandatu. U idućem mandatu vjerujete da će pruga doći drugi kolosijek do Križevaca? Provjerit ću točno kakvi su planovi i koliko se predviđa da će dužina radova trajati. Neću dati neko obećanje za koje ne mogu sa sigurnošću reći da će tako biti, jer za sve ovo do sada što sam rekao iza toga čvrsto stojim, a ovdje ćemo provjeriti i daćemo sve od sebe da projekt bude napravljen što je prije moguće.